Bok svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ću vam pokazati kako napraviti ručak kada ne znate šta biste kuhali. A imate recimo i do 400 g mljevenog mesa, imate u hladnjaku jednu tikvicu, imate nešto luka, brašna i tih nekih osnovnih namirnica. Biće jako fino, vjerujte mi, a prije nego što vam pokažem kako se to radi, ne zaboravite se pretplatiti na Recipeci YouTube kanal i svakako stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi sada skuhati ručak. Mi danas za ručak u stvari radimo mesne okruglice sa tikvicama, znači mljeveno miješano meso, može biti svinjetina, može biti samo junetina, u koje ćemo dodati jedno cijelo jaje i dodat ćemo jako sitno usitnjeni luk, jednu manju glavicu luka i pola ove tikvice, jako jako usitnjene. Prije toga tikvicu ćemo oguliti. Znači mljeveno meso, jako usitnjeni luk, jako usitnjena tikvica, jedno jaje i sad tu smjesu moramo začiniti, a začinit ćemo opet onim što imamo. To može biti sol, papar, mješavina biljnih začina, sami odlučite kako ćete začiniti svoje mesne okruglice, ali neka bude fino začinjeno. Papar svakako daje baš tu jednu posebno finu notu svim jelima, pa tako i ovim našim mesnim okruglicama. To. Dodat ćemo malo crvene začinske paprike, ta paprika može biti slatka, može biti ljuta, opet na vama je. Ja ovaj put dodajem 2 čajne žličice slatke začinske crvene paprike. Kako bi nam masa postala onako fino kompaktna, dodat ćemo krušne mrvice, znači jednu malu šalicu, za sad ovoliko, to je dovoljno. 2 žlice kiselog vrhnja. I što nam još nedostaje? Pešin, sitno koseni pešin. Idem po njega u vrt. I tako kada dođete na vrt i shvatite da peršina nema, onda lijepo otvorite zamrzivač i u njemu nađete sitno kosani zamrznuti peršinov list koji je jednake arome, jako finog mirisa, jednako kao i onaj svježi. Znači jedna puna jušna žlica sitno kosanog peršinovog lista. I sada idemo sve to izmiješati i spojiti. Kada smo napravili ovu mesnu smjesu finom i kompaktnom, moramo napraviti okruglice. Znači okruglice neka vam budu pa malo većeg oraha, na primjer. Znači, i kada je formiramo, pripremimo si jedan tanjur sa krušnim mrvicama i svaku tu okruglicu još malo povaljamo po krušnim mrvicama. Tako će se onako, kada se budu ispržile, biti još onako bolje i hrskavije. A kako vam se ne bi lijepile ruke dok ovo radite? Znači u početku vam se neće lijepiti ruke definitivno, ali kako budete radili sve više i više tih okruglica, lijepit će se masa za ruke. Onda se ruke samo malo smočite pod hladnu vodu i nastavite ih rolati i to će spriječiti da se kuglice lijepe. Evo, vidite kako ispadnu lijepe okruglo. Kada smo napravili sve ove male okruglice, treba nam veća količina ulja, suncokretovo ulje, zagrijati jako jako da bude vrelo i okruglice bušnuti u ulje i ispržiti ih sa svih strana dok ne postanu lijepo smečkasto zlatno žute i krckave. I naravno kad nam se okruglice ovako lijepo isprže, izvadimo ih i odložimo na stranu na papirnati ugru kako bi se otjedile od viška masnoće. Nakon što smo ispržili sve okruglice, sljedeći korak nam je napraviti umak koji ćemo pomiješati sa tjesteninom. Za taj umak treba nam opet znači jedna posuda, nešto malo suncokretovog ulja, jedna manja glavica luka koju treba prethodno isjeckati, znači popržiti luk i onaj ostatak tikvice ćemo narezati na male tanke ploškice. Tom luku dodamo znači cijelu tu jednu, ili jednu malu cijelu tikvicu ili polovicu te jedne veće. Ako imate fine, onako mlade, sitne tikvice, onda nema potrebe čak ni da ih gulite, nego ih samo narežete sve zajedno sa korom, naravno prethodno ih malo operete. Ono što sada moramo je 1-3 minute pržiti ovaj luk sa tikvicama, dok tikvice onako malo ne omekšaju i ne puste onu svoju finu tekućinu. Sada je trenutak kada ćemo u tikvice sa lukom dodati 2 žlice oštrog brašna. Znači ovako, direktno po tome. Lagano to izmiješati. Ovako. I odmah sada u ovom trenutku od pretečene cijele 1 litre mlijeka odvojit ćemo 300 ml i dodati u ovaj umak. Tako. Ostatak mlijeka čuvamo jer će nam trebati za još jedan mali dodatak na samom kraju. Malo smanjimo vatricu da nam ne bi ovo sve skupa išlo pre naglo i dobro sve skupa izmiješamo kako bi razbile one eventualne sitne grudice brašna kojeg smo dodali.
I sada dodamo pa 1-2-3 žlice kiselog vrhnja ili milerama. Opet promiješamo i vrijeme je naravno i da začinimo ovo sve skupa. Znači mješavina biljnih začina, sol, papar. I čim se ovaj umak ovako fino zgusne, ugasimo vatricu i vrijeme je da njega sada pomiješamo sa kuhanom tjesteninom. Znači za recept treba nam 400 g kuhane tjestenine, najčešće koristim fusile, znači ove male spiralice. Zato što mi je taj oblik tjestenine idealan da upije što više ovog finog umaka sa tikvicama i lukom. Znači dobro sve izmiješamo, tako da se sva ova tjestenina fino ovako prožme sa tikvicama i sa tim umakom. Završni korak u ovom našem receptu je priprema bešamel umaka s kojim ćemo zaliti ove naše okruglice sa tjesteninom. Znači otopimo 100 g maslaca i kada je potpuno tekući dodamo 6 žlica oštrog brašna. Promiješamo i odmah u ovom trenu zalijemo sa ostatkom mlijeka. Naravno uz neprestano miješanje kako nam se ne bi napravile grudice. U bešamel odmah u ovom trenutku dodajem i ostatak predviđene količine milerama. On će mu dati baš jedan onako predivan okus i dašak svježine. Pomiješamo i mileram i opet začinimo. Sol, papar, majčina dušica, znači možete dodati začine koje najviše volite. I za još bolji okus dodat ćemo ovaj naš bešamel 100 g naribanog sira trapista. To opet može biti sir po vašem izboru. Znači može biti gauda, može biti mozzarella, emmentaler, onaj sir koji imate pri ruci. Znači otprilike 100 g, ako ga opet imate malo manje, nema veze, slobodno ga stavite malo manje. Bešamel sada kuhamo dok se ne izgusne. Biće mu dovoljno nekakve 3-4 minute, možda čak i manje ako je malo jača vatrica. I čim se on zgusne, ideo mi ovo sve skupa složiti i privesti kraju. I sada kada smo sve komponente napravili, idemo to sve skupa spojiti u jednu jako fino smislenu cjelinu. Treba nam vatrostalna posuda ili glinjena posuda koja može ići u pečnicu. Znači premažemo je sa tankim slojem maslaca i na dno stavimo tjesteninu koju smo pomiješali sa onim finim umakom od tikvica i luka. Sada preko cijele površine ove tjestenine rasporedimo ove naše pržene okruglice. Ima ih stvarno dosta, kao što vidite stvarno dosta namirnica u ovom receptu i ovo je količina dovoljna da se najede 6 onako odraslih gladnih osoba. Jako je fino i jako je zasitno. I za kraj bešamel. Znači bešamelom prelijemo sve zajedno. Znači preko okruglica, preko svega, ovako. Zadnji korak koji moramo napraviti, a pri samom smo kraju, je to da ovaj naš složenac od okruglice, tjestenine i svega stavimo u pečnicu da se lijepo zapeče na nekakvih 180 stupnjeva 20 minuta. To će biti dovoljno da se bešamel umak fino poveže sa tjesteninom od ispod i sa svim ovim okruglicama koje smo na vrh stavili. Nakon toga neka fina mišljena salata i navalite na jako, jako fini ručak. Pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo i naravno vidimo se neki sljedeći put. Bog društvo!